Moje bezbrižne trenutke obezbijedila je Solana. Vrijednosti Solane su bili uvijek ljudi. Tradicija, povjerenje, znanje i kvalitet je nešto na što smo ponosni. Ponosni smo na svaki dan proveden u Solani. I dalje smo dio velike solanske porodice. Bili smo dio najuspješnijeg tima. I dalje smo lider na tržištu. Mi cijenimo svoju prošlost da bi imali bolju budućnost. Mi smo jedan tim sa istim snom. Osjeti i ti duh uspješnih. Mi smo dio tradicije. Vi budite dio budućnosti.